Draga braćo i sestre, dragi vjernici, jesmo li zaboravili biti pobožni? Postoji li još pobožnost između nas i među nama? Kako je lijepo vidjeti pobožnog svećenika, pobožnu ženu ili pobožnog muža, pobožnu baku ili naprotiv pobožno dijete. Pobožnost prema Bogu, blaženoj djevici Mariji ili svecima je divan dar od Boga. Nemoj stoga nikada gušiti nečiju pobožnost i govoriti da je pretjerao. Jer kao što jedan plamen može zapaliti vatru, tako jedna pobožna i vjerna duša može zapaliti cijelu obitelj, grad ili društvo. Lijepo je vidjeti pobožne ljude. A još je ljepše vidjeti malenu dijete očarano svetom misom, molitvama. Lijepo je također vidjeti kad to maleno dijete imitira svećenika na svom malenom improviziranom oltaru. Dopusti svome djetetu neka bude pobožno, neka ljubi svetinje, uči dijete da bude pobožno. Ne znam jeste li čuli za svetog Ignacija iz Lakonije. Toliko je kao dijete bio pobožan da su ga mještani prozvali, zamislite, svetonjom. Tako su ga zvali, svetonja. Osobom koja voli svetinje. A on je zapravo od roditelja naslijedio pobožnost i neugasivi žar vjere. A budući da se nekoć misa služila prije zore, kažu za njega svet Ignacije svako jutro kao dječak ustajao i ministrirao kod oltara. A to je mnogim njegovim sumještanima bio poticaj da i oni zavole Boga kao to malo dijete. Eto, prvo su mu se rugali da je svetonja, ali taj svetonja je postao zaista svet i obratio svoje mjesto. Kako je lijepo biti pobožan. I to je najveći dar koji roditelji mogu prenijeti djeci. Dar pobožnosti. I danas kad čuješ majka, baka, otac, oni su me naučili da budem pobožan. A pobožan, sama riječ kaže, pobožan, živjeti po Bogu, po Božjim zapovjedima. Tko je pobožan, istinski je na putu prema vječnosti.